Dvorana Lisinski prepuna. Ne samo branitelja, nego i osoba iz politike, obavještajne zajednice, estrade, sporta. Počelo iznošenjem zastava na bilju. Pa izvođenjem himne. Nastavilo se predstavljanjem posebnih uzvanika. Na spomen ministra branitelja dvoranom su se prolomili zvižduci. Pozdrav upućujem i ministru branitelja gospodinu Predragu Matiću. Malo bolje prošao je predsjednik HDZ-a, kojem je većina dvorane pljeskala, no mogao se čuti i pokoji povik negodovanja. Gospodinu Tomislavu Karamarku. Prave izljeve oduševljenja doživio je Joe Šimunić, kojeg je pozdravila cijela dvorana. I onda neprimjereno skandiranje. Svi ostali uzvanici nagrađeni su pljeskom, a posebno predstavnici Stožera za obranu Hrvatskog Vukovara i Marko Perković-Thompson. Skup se sveo na čitanje domoljubne poezije i prisjećanje na uspomene iz rata. Tek na kraju izneseni su zahtjevi organizatora. Zahtijevamo procesuiranje ratnih zločina počinjenih nad hrvatskim narodom i reviziju oproštenih zločina. Tražimo konačno rješenje pitanja posmrtnih ostataka onih za čije se grobove ne zna. Tražimo naplatu ratne štete od agresora. Vukovar mora biti mjesto posebnog pijeteta. Jedini izviždani ministar branitelja nije se previše zabrinuo. Kažu da je bilo pola milijuna branitelja, onda je to, da sve jedan da je zviždao, to je 0,4% branitelja. Više su ga zabrinuli neki povici koje je čuo. Želim također osuditi neke povike koji su ovdje viđeni. Dakle, to je ponovo jedan simbol kada jedan dio ljudi povede, onda drugi naravno to prihvate. Skup je završio grupnom molitvom.